Klimatske promjene su velika ekonomska, društvena i ekološka prijetnja s kojom živimo svaki dan. Rizik od katastrofe raste s klimatskim promjenama, što znači da ćemo se sve češće susretati s posljedicama tih promjena u vidu katastrofa koje pogađaju sve, a najviše nerazvijene zemlje u razvoju te ruralna područja. Posebno ugrožene su osjetljive grupe ljudi poput osoba sa invaliditetom, djece, žene i trudnica, migranata te socijalno ugroženih skupina. Ipak najranjiviji ljudi često se ne uzimaju dovoljno u obzir kada su u pitanju strategije prevencije ili operativni priručnici, te ulaganje u mjere prevencije i pripravnosti, unatoč tome što se ovoj kategoriji stanovništva mora posvetiti posebna pažnja. Žive li u vašoj blizini osobe iz osjetljivih grupa? Važno je da znamo kako efikasno reagovati u slučaju požara, poplave, zemljotresa, klizišta. Pozovite već danas službu civilne zaštite da vas uputi kako da zaštitite svoj dom, porodicu i pomognete ljudima u potrebi u slučaju katastrofa. Ne zaboravite, uvijek ostanite smireni, ali brzo i ispravno djelujte. Za svaki slučaj budite spremni.